Savez sindikata u Podgorici dobio je još jedan odbor prosvetni, a prosvetni radnici Crne Gore još jednu sindikalnu organizaciju. Sindikat obrazovanja bavi se svakodnevnim problemima zaposlenih u prosvjeti. U okviru fonda Saveza sindikata Crnogorski fond za solidarnu stambenu izgradnju pokušat ćemo da riješimo što veći broj stambenih pitanja. To je inače ključni problem u prosvjeti. Sad nam više ne nedostaje ni druga sindikalna organizacija koja će se baviti zaštitom prava zaposlenih prosvetara. Kada je u pitanju broj članova, ovim našim aktivnostima taj broj je na nivo Podgorice sada preko 700, bliži se 1000. Još uvijek su te aktivnosti u toku. Nemamo informaciju i ne interesuje nas da li je to članstvo bilo pro forme radi članstvo Unije slobodnih sindikata ili su to naše koleginice i kolege koje nisu bile sindikalno organizovane. Sve što je duplo u Crnoj Gori po pravilu je u sukobu. Sukob ne gine ni novo je sa starom sindikalnom organizacijom koja okuplja prosvetne radnike. Za početak i među njima neko ne zna da broji. Ta brojka 700, a sami tim govori sve to kad kaže do 1000, da je to neka virtuelna brojka. Ako nisu računali na ljude na određeno vrijeme ili ovih 4000 ili nešto što je program vlade za stručno usavršavanje, koliko mi imamo informacija, to je njihova ciljna grupa. Tako da 95% zaposlenih u prosvjeti Podgorice pripada sindikatu prosvjeti Crne Gore. A ako je Pavićević u pravu, Masoničić zna i zašto je. Mi smo čuli ovdje od kolega danas, svjedoci su ovdje prisutni, da je u ranijem periodu bilo pritiska od bivšeg ministra Backovića, da sve sindikalne organizacije ostanu pri sindikatu prosvete koji predstavlja Zvonko Pavićević, kolega iz druge sindikalne centrale. Pritisnut optužbom, Pavićević se pred Masoničićem ne predaje. Pozivati se na gospodina Backovića koji prije 6 godina je bio ministar prosvjete, koji je bio ministar prosvjete iste ove vlade koju gospodin Masoničić zdušno podržava i vladajuću strukturu i preko njih pokušava da napravi jedan poslušni sindikat, a to nije sindikat prosvjete, govori više o Masoničiću i njegovim namjerama nego što govori o stvarnosti. Stvarnost bi trebala biti zaštita prava radnika, a i jedni i drugi se upravo u to kunu. Za sad, epilog borbe je da je prosječna plata u obrazovanju niža od republičkog prosjeka.